Luka Sučić koji je, ajde, zamijeni ga sa Vlašićem, da je to jedan na jedan. I mislim da je to dobra odluka. Jer ako sad pričamo o tome da nekom igraču treba utočište, reprezentacija poslužiti kao utočište, možda Vlašiću treba poslužiti da ga prodrma. Jer sigurno zadnja dva, a možda i više okupljanja, čak se to može vratiti na velika natjecanja, znači na svjetsko prvenstvo. Vlašić mislim da je daleko ispod one svoje razine koju, na kojoj je bio kada je vukao reprezentaciju, ali mislim da čak i ispod one razine koja se očekuje od neke backup opcije u veznoj liniji. Ne igra dobro ni u klubu, ne igra dobro ni u reprezentaciji. Mislim da je bilo pitanje vremena kada će on otpast sa tog glavnog popisa. Naravno, to ne znači da on, da s njom vrate reprezentacije za uvijek zatvorena, ali u ovom trenutku mislim da ne zaslužuje svojim igrama biti u reprezentaciji. S druge strane, Sučić se oporavio, polako ga je Salzburg vraća u ekipu, sada je na dovoljno fizičkoj spremi da se ponovno vratio kao starter, igra dobro i to je potpuno logična odluka da ne bude prepušten u 21 reprezentaciji, nego da bude sa seniorima. U mojim očima. Pa na kraju krajeva, eto, to za Vlašića. Pa on je bio non-faktor u zadnje dvije utakmice. Jednu nije uopće igrao, drugo je igrao nešto vrlo malo, nekakvih 20-ak minuti. Tako da ono, iz te perspektive nije to neki drastični rez. Da, on je bio dio reprezentacije godinama. Imao onu jednu sezonu kad je bio najbolji igrač reprezentacije, kad je donosio najveći učinak, onda imao dvije sezone gdje ga nije bilo. Ali reprezentacija ga je zvala, Dalić ga je koristio, on je imao dobar status i među seniorima, ovim veteranima, jeli, senatorima, imao je dobro mjesto u hijerarhiji, već dugo vremena nije ništa odigrao i mislim da je logično da ne je nužno da ga se razdrma, on je ograničen nekako i svojim ozljedama i nikad se nije vratio na onu pravu razinu i eksplozivnosti i svega. Ali logično je da se ide dalje. Ide dalje znači da se ide na Luku Sučića i on je rješenje definitivno. Neko je morao ispast, ispao je Vlašić, po meni, s obzirom na odigranu minutažu, čak i jako logično rješenje.